Ova zelena biljka nalazi se u gotovo svakom vrtu i kuhinji, ali mnogi ne znaju koliko je zapravo cijenjena u prehrani. Njezini svježi listovi koriste se stoljećima, a danas privlače pažnju zbog svog bogatog sastava i osvježavajuće arome. Posebno je poznata po sadržaju vitamina C, koji doprinosi normalnom radu imunološkog sustava, te vitamina K, koji sudjeluje u održavanju zdravlja kostiju. Ova biljka također sadrži prirodne antioksidanse, koji pomažu zaštititi stanice od oksidativnog stresa. Mnogi je redovito koriste kao dodatak obrocima zbog njezinog svježeg okusa i bogatog nutritivnog sastava. Sada ćemo listove sitno nasjeckati. Upravo se u njima nalazi najveći dio karakteristične arome zbog koje je ova biljka toliko popularna. Prije nego vam otkrijem o kojoj se biljci radi, svakako se pretplatite na naš kanal, jer svakodnevno objavljujemo zanimljive recepte i korisne savjete koje većina ljudi nikada nije čula. Danas koristimo peršin. Nasjeckani peršin stavite u šalicu ili manju posudu i prelite s približno 250 ml vruće vode. Ostavite nekoliko minuta kako bi otpustio svoju aromu. Ali to nije sve. Da bismo ovaj napitak učinili još zanimljivijim, dodat ćemo još jedan sastojak koji se koristi već stotinama godina. Uzmite nekoliko tankih kriški svježeg đumbira i dodajte ih u šalicu. Đumbir je poznat po svom intenzivnom okusu i aromi, te se često koristi u raznim tradicionalnim napicima diljem svijeta. Ostavite da sve zajedno odstoji još 5 minuta kako bi se okusi povezali. Po želji možete dodati malu žličicu meda koja će napitku dati ugodnu prirodnu slatkoću i uravnotežiti okus peršina i đumbira. Nakon toga procijedite napitak i spreman je za konzumaciju. Pišite mi u komentarima jeste li već isprobali peršin na ovaj način i iz kojeg mjesta pratite naše videe. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.